na jedan važan danas praznik, evo ovdje u crkvi našoj svetinji koju podižemo. Možda je najvažnije reći da velika je čast biti kum. Kum je čovjek koji ima posebnu obavezu kada kumuje u i crkvi, kada kumuje svom prijatelju. To znači da ima jednu duhovnu obavezu u svakom smislu kada je potrebno da bude tu. Hvala našem ocu Draganu na pozivu da budemo dio i svjedok podizanja ove svetinje ovdje i hrama. Kada smo prvi put došli, nismo mogli baš ni mnogo da vidimo, osim evo i dijela ovdje malo i pijeska, blata, mnogo toga što je trebalo uraditi. Kada smo bili, rekli smo da treba ovdje da napravimo i parking i staze i ogradu i put i sve drugo. Šta možemo reći osim da čovjek se drži za riječ i kada da riječ mora to da ispuni. Hvala na prilici da danas kumujem na ovaj praznik kada je i prvi put crkva i pokrivena i dalje na svaki ovaj datum i uvijek nešto novo rađeno. Danas smo napravili ogromne pomake. Evo ovdje danas sa našim vjernim narodom u Dervišima, parohiji Lazarevo, svjedočimo da smo napravili ogromne pomake, da je grad Banja Luka podrška svakoj svetinji, svakoj crkvi. Mogu da kažem da mi je drago što sam ovdje i kao čovjek podrška, ali kao gradonačelnik i grad i lično ja. Danas kada smo završili jedan dio važnih radova ovdje, pomolili se Bogu, bili na svetoj liturgiji, zadali smo zadatke šta nam je to cilj u narednom periodu. Po mnogo ovdje ulica, projekata, mostova što radimo, ideja nam je da posijemo kamen temeljac, izlijemo temelje i gradimo parohijsku salu. Gdje god je krsna slava, gdje god je svijeća, naš narod ima budućnost, naš narod se okuplja i može da bude tu jedan sa drugim u ljubavi i vjeri. Danas smo zadali još jedan novi zadatak. Siguran sam da ćemo naredne godine da posijemo kamen temeljac, izlijemo ploču i da više ne budemo ovdje pod šatorom, nego u parohijskoj sali, na mnoga je ljeta, da podižemo naše svetinje, da se okupljamo oko krsne slave i svijeće i da u narednom periodu ispunimo ovaj zahtjev crkve, a to je da ovaj objekat dobije građevinsku upotrebnu dozvolu i sve što treba, da dobije svoju vrstu legalnosti koja je potrebna, jer smo donijeli odluke i sve to u pravcu da legalizujemo svaku kuću u Banja Luci, ali svaku našu crkvu. Još jednom neka je srećan današnji svetac, praznik, današnja hramovna crkvena slava, na mnoga ljeta, imamo naredne ciljeve, idemo svake godine da uradimo još mnogo toga. Važno je reći da je kod Srba sveta riječ zadužbinarstvo. Zadužbinarstvo je ono što ostaje iza vas. Zadužbinarstvo je znači ulaganje u budućnost i djela koja jednog dana kada pogledate iza sebe imate šta da vidite. Prema tome, završimo započeti posao, na mnoga ljeta i svako dobro.